Odlazeći predsjednik George Bush sinoć je se posljednji put obratio naciji. Bush je iskoristio tu priliku da se osvrne kako na prošlost, tako i na budućnost, braneći svoju politiku. Predsjednik Bush je tokom ove nedjelje održao posljednju konferenciju za novinare, posljednji sastanak kabineta, a sinoć se posljednji put obratio javnosti. Večeras sa srcem punim zahvalnosti zamolio sam za posljednju priliku da govorim o našem zajedničkom putovanju i budućnosti naše nacije. Bush se osvrnuo na svoje prvo obraćanje iz Bijele kuće, naciji koja je tugovala zbog žrtava najgoreg terorističkog napada u američkoj istoriji. Kako su godine prolazile, većina Amerikanaca bila je u mogućnosti da se vrati životu kakav je uglavnom bio pre 11. septembra. Ja, međutim, nikada nisam. Kao što je učinio više navrata tokom posljednjih nedelja, Bush je iskoristio ovu priliku da brani svoju politiku s primjestu nostalgije. Postoje stvari koje bih uradio drugačije kada bih imao šansu. Ipak uvek sam radio imajući na umu najbolji interes naše zemlje. Govoreći o invaziji na Irak i vođenju rata protiv terorizma, Bush je priznao da su pojedine njegove odluke bile kontroverzne, ističući međutim da je ispunio najvažniji cilj. Postoji legitimna rasprava o velikom broju tih odluka, ali se ne može mnogo raspravljati o rezultatima. U proteklih više od 7 godina nije izvršen ni jedan teroristički napad na našem tlu. Odlazeći predsjednik, koji će na tom položaju provesti još nekoliko dana, govorio je i o predaji vlasti prvom afroameričkom predsjedniku Sjedinjenih Država, Baracku Obami. Stojeći na stepenicama Kapitola sa čovjekom čija priča odražava trajno obećanje naše zemlje, to je trenutak nade i ponosa za naciju. Bush je prethodnih dana isticao da je spreman da se vrati životu običnog građanina. Savjetnici međutim primjećuju sjetu u njegovom glasu. Ken Walsh, dopisnik magazina US News and World Report iz Bijele kuće, kaže da postoji određena gorčina kada se predsjednik priprema da napusti položaj. Uvek postoji nedoumica, ne samo o tome šta su mogli da urade kao predsjednici, već i da li su dobili priznanje za ono što su uradili, da li su dobili previše negativan tretman. Predsjednikovo obraćanje na televiziji bilo je njegov posljednji javni nastup prije utorka 20. januara, kada će zaželjeti dobrodošlicu Baracku Obami u Bijeloj kući, nakon čega će obojica krenuti ka Kapitolu na inauguraciju 44. predsjednika Sjedinjenih Američkih Država.